poplava i klizišta u Maglaju je domove moralo napustiti gotovo 8.000 osoba. 1.500 objekata čeka na sanaciju. Stanovnici ugroženih područja, među kojima je i naselje Kosova, gdje je 180 kuća oštećeno, a 17 potpuno uništeno u poplavama i klizištima, sami čine koliko mogu. Nema ništa, sine, sve je otišlo, da eto i Kaška i Viljuška. Samo udario dva poda. Mjesto ploče. Dalje ne možete? Ne mogu dalje maknuti. Gotovo 3 mjeseca nakon razornih poplava ovi ljudi čekaju pomoć. Objekte su odavno pripremili za sanaciju. Građevinska sezona izmiče, a novca za obnovu nema. Ne možemo ništa obnoviti sami, što se tiče države mi dosta pocrkali. Zima ide, dobili smo neke kauče, jedan kauč u stvari, ostalo građevinski materijal, znači ništa. Niti ko šta dolazi pita, osim mjesne zajednice ovdje. Osnovna primjedba ljudi koji su imali štete je upravo tromost državnog aparata, dakle tog sistemskog pristupa, niko ljude nije ni posjetio. Federalni Crveni križ je za 52 porodice osigurao pomoć od po 1000 konvertibilnih maraka, a putem Crvenog križa Velike Britanije ovih će dana za 450 porodica biti osigurana pomoć od po 450 eura. To su donacije koje su za psihološku podršku ljudima u ovakvim nevoljama. To nisu donacije za neke veće zahvate i sanacije. Znači, očekuju se ta sredstva od strane države. Ti sredstava još uvijek nemamo. Onaj dio koji je općina mogla uraditi, a to stalno ističe, jeste da smo očistili grad. Dobili smo tu pomoć od 590.000 maraka sa nivoa federacije, 80.000 maraka sa nivoa kantona. Građane već izdaje strpljenje. Čekala se, kažu, donatorska konferencija, čiji rezultati su svima poznati. Kada će novac od nje stići do ovih ljudi, da li zbog godišnjih odmora ili predizborne kampanje, niko još ne zna.